Čujemo se. Dobro večer svima i dobrodošli na takozvani izdajnički prosvjed. Mislim da znamo svi zašto smo ovdje, nećemo duljiti. Za početak Mima Simić sa svojom nedavnom YouTube senzacijom. Hvala. Može mali aplauz, da, hvala. Lijepo je, opa, lijepo je biti, a jebote, ja sam... Okej, okay. Adel vas sve pozdravlja. Evo, ova ljubka hostesa ovdje će mi držati ovoga akorde, jer ne znam. Ajmo! Češ sjebat na taj način. Kaj ste rekli, gospod premije, nisam vas razumio. Halo, da je zapuca. Telefon će popraviti naša ekipa stručnjaka. Nova će vlada odmah djelovati, izdajnike streljati. Fuck. Na red došla je kultura kada riješili su brak, a ja sjedim kod kuće, klikam, lajkam, šeram i potpisujem peticije. Halo, Hrvatska, kad ćeš se probuditi svog tisućljetnog sna, jer ja sjedim kod kuće. Ulica je hladna, nemam zimske cipele, sad ili nikad, treba djelovati ili po čizmom skončati. Kuća gori uzbuna, a ja još bi drijema. Sad uz najbolju volju ne stignem u grada lajkaču. Krevet gori, ja ga ja, baš sam jako umorna. Pa kažemo prosti, ne mogu sad, al svaki prosvjet šerala sam. Majke mi, sad ili nikad, treba djelovati ili po čizmom skončati. Bravo!